Drago da je danas u ovom sastavu kao jezgri okupljanja, ja bih rekao, jedne ozbiljne alternative za Hrvatsku, da se u koaliciju pridružio kolega David Bregovac i stranka rada Hrvatski laburisti. Netko se neki dan našalio, veli, što vi to stvarate, savez radnika, seljaka i poštene inteligencije. Ja bih rekao, ovo je puno više od pukog, rekao bih, političkog sabiranja da bismo stvarili što bolji izborni rezultat, koji nam je dakako važan. Mi bismo željeli da se ovaj savez koji se širi, savez naša Hrvatska, da bude doista prava istinska alternativa načinu na koji se upravlja Hrvatskom. Mi smo 30 godina zarobljenici jednog sustava, modela klijentelističkog prisezanja i posezanja i za državom u svim njezinim aspektima. Dok se taj model ne promijeni, dokle ne osiguramo da mi budemo uistinu zemlja u kojoj će vladati pravo, a ne pojedinci, u kojoj će svi građani osjećati ovu zemlju kao svoju domovinu. Naša Hrvatska mora biti naša zemlja za naše ljude. Stanje u kojem se u ovom trenutku nalazimo nije više podnošljivo. Hrvatska više ne smije izgubiti niti jedan mandat da bi izvršila korijenitu promjenu upravo tog upravljačkog modela. Klijentelizam se veže, dakako, uz HDZ i njihove saveznike. Najduže su na vlasti, ali nisu jedini, niti su drugi imuni na takav tip i takav način upravljanja zemljom. Oni koji misle da cijena paradajza, vrtića, plaće nema previše veze, da je ovo pitanje nekakvog političkog ustroja, jako griješe. Jako griješe. Mi ne možemo više živjeti u zemlji u kojoj se upravlja 7 godina mjerokratski. Nama su potrebne ozbiljne sustavne reforme i ozbiljne politike koje će osigurati da se umirovljenicima, na primjer, ne moraju dijeliti milostinje, nego da se uredi takav sustav u kojem će ljudi koji rade i oni koji su ostvarili radom svoje mirovine moći od toga dostojno živjeti. To je naš cilj, osigurati, dakle, normalan život za normalne ljude u ovoj zemlji. Zato ovaj savez, zato očekujemo taj savez da se u njega uključe i drugi čestiti, pošteni, moralni, odgovorni ljudi. Ja bih rekao, Hrvatskoj treba novo domoljublje na tim osnovama i mi smo ti koji ćemo otvoriti širom vrata upravo za takve ljude.